Šta se trenutno događa sa Bitcoinom? Evo ovako, neki ljudi su u nekim malim profitima, 50%, neko 100%, neko puta 2%, neko i puta 3%. Međutim, ti ljudi su sada isprepadani da će sve propasti, da će velika korekcija, da se raspada, da ide na 30 tisuća, nemam pojma. I oni sad prodaju u panici jer žele uzeti barem neki profit. I onda dolaze institucije, dolaze veliki koji to od njih kupuju. Ok, veliki kupuju od malih. Međutim, nisu to krompiri, pa da će mali opet sutra kad se sjete, idem ja opet kupovat, ovaj, pa ću ja opet o, prodavati i tako dalje. Nećete, jer nećete imati prvo od koga kupiti, jer vam institucije više neće htjeti prodati. Znači, nije to roba koja stalno dolazi, pa ćete vi tu i tamo kad napravite neki X prodavati velikima, prodavati institucijama. Upravo se događa situacija da mali u panici, da će padat, uzimaju profite i prodaju velikima, ali veliki, ne, veliki neće to htjeti prodati njima nadrag. To je neko moje mišljenje. Veliki neće htjet prodati nad i onda će mali kupovat po većim cijenama natrag kad ih opet uhvati panika po 80 tisuća, 90 tisuća i danas sutra 100, 200 i tako dalje. Tako da eto i danas i svih ovih dana u situaciju sa Bitcoinom promatramo doslovno ono sa osmijehom, sa osmijehom. Točno znamo šta se događa i idemo mi dugoročno. Znamo mi da će on doći tamo gdje ga mi očekujemo. Jednog dana hoće. Veliki pozdrav.